mjesto se zove Kupel Vizerov mir. Kupel Vizerov mir, tako je. Zašto? Kupel Vizerov mir, međutim ovdje nam Kupel Vizera Paula, Kupel Vizera nema. I to je zapravo jedini njegov neostvaren plan. On je bio čovjek koji je stalno nešto planirao i vrlo je bio uspješan u svemu tome. Međutim, nije uspio isplanirati gdje će i kako umrijeti. Umro je u Beču, gdje je i sahranjen, daleko od svog voljenog otočja. Na njegovoj nadgrobnoj ploči piše Brioni kao podsjetnik na to voljeno otočje. Međutim, prije svoje smrti, 1917. je zapravo dao izgraditi mauzolej, dakle jednu obiteljsku grobnicu, gdje je planirao biti sahranjen, gdje su na kraju sahranjeni njegova supruga Marie i njegov sin Karl Kupel Vizer. I ovo su evo njegovi grobovi. Sam mauzolej je također projektirao Eduard Kramer, dakle mladi bečki arhitekt, i prekrasno je zapravo uklopljeno u ovo okružje sa ovim čempresima i pogledom sve do mora. I zaista je mir. Zaista je mir. Staza vidikovaca. To je jedna nova ponuda Nacionalnog parka Brijuni, a vezana je na Kupel Vizerovu baštinu. Dakle, obnovljeno je nekoliko vidikovaca. Tako je, 2 vidikovca su u sklopu tog projekta obnovljena, a sveukupno ih je originalno bilo 3. Dakle, 3 vidikovca potpuno identična, koje je dao postaviti Paul Kupel Vizer na nekakvim lijepim mjestima, obično uzvisinama, sa kojih se pružao prekrasan pogled na okolicu. Od tih 3 vidikovaca, jedan je mijenjao svoje mjesto, dakle to su montažne strukture koje su se mogle rastaviti i poslije ponovno sastaviti. U jednom trenutku je glumio tribinu na poloigralištu, od njega nažalost nije ništa ostalo osim baze, no ova ostala 2, od kojih je evo ovdje jedan iza nas, su lijepo obnovljena. Idemo vidjeti pogled. Da, prekrasno. Je zaista meditativno mjesto. Gledamo prema Puli, prema Pulskoj luci, početkom 20. stoljeća kada se koristio. Pruža dakle pogled od 360 stupnjeva na okolno otočje, na Fažanu i na Pulu. Konstrukcija je metalna. Tako je, jedna metalna konstrukcija koja je napravljena zapravo u Vitkovicama, dakle u tvornici čiji je upravitelj upravo i bio Paul Kupel Vizer. I ono što je i meni osobno zanimljivo je da su oni svi postavljeni čak i prije 1900. Dakle, on je ovdje došao 1893. U nekoliko godina ih je ovdje dao postaviti i prije što je malarija uopće riješena. Dakle, to na neki način svjedočio nekakvoj njegovoj sigurnosti u nekakav budući uspjeh, u sigurnost u tu njegovu viziju. U centru smo Velikog Brijuna, gdje su ovi svi objekti i hoteli. Ovdje obično pijemo kavu, ali malo ljudi zna o čemu se radi. Ovo je objekt još iz mletačkog vremena. Tako je, da, malo ljudi zna da piju kavu u Mletačkom kaštelu. Dakle, u srednjem vijeku, odnosno početkom 14. stoljeća, Istra pa i Brijuni pripadaju Veneciji i zapravo nakon pojave kuge, koja je 4 puta poharala otočje, se sav život sa zapadne obale seli ovdje na istočnu obalu. I tu zapravo niče jedno omanje naselje, čija je okosnica zapravo Mletački kaštel, koji nastaje uz ovu Pulu koja je još iz ranijeg razdoblja, te nekoliko crkvica, crkvica Svetog Roka, Antuna i crkvica Svetog Germana ovdje uokolo. Crkvica Svetog Germana, iz kojeg stoljeća? Iz 15. stoljeća, dakle iz Mletačkog Mletačka razdoblja, u neposrednoj blizini Mletačkog kaštela, je zapravo jedna renovirana crkva u današnje vrijeme, a renovirao ju je, odnosno obnovio sam Paul Kupel Vizer nakon što je, nažalost, izgorjela krajem 19. stoljeća, a inauguraciji nove crkvice je prisustvovao 1911. i sam prestolonasljednik Franz Ferdinand. U crkvici se danas nalaze i kopije fresaka istarskih. Tako, unutra je postavljena jedna izložba još u Titovo vrijeme, a izložba je kopija, kako je što se spomenula, fresaka i glagolskih natpisa vezane za Istru, tako da dakle, posjetitelji mogu na jednom mjestu vidjeti nekakve najznačajnije spomenike, kasnije se možda uputiti sami u istraživanje, a isto tako u podu crkve je ugrađen crno-bijeli mozaik kojeg je Gnirs iz Triklinija
vilama verigama prenio ovdje kako bi se sačuvao. Znači ovdje se može vidjeti originalni mozaik. Tako je. Joj, koki! Čekaj, moram te pitati. Znači koki ovdje više nema. Dakle, smrzlo bi se jadan, znači ura puše i bilo bi mu hladno, on dolazi ipak iz toplih krajeva, on se nalazi u Fazaneriji. Tamo je lijepo na toplom. Što danas ne možemo posjetiti Kokija jer je stvarno jako hladno, ali Koki je daleko najpoznatija zvijezda. Papagaj, jedan kukmasti kakadu kojeg je Tito poklonio svojoj unuci Saši, tako je, kojeg je ona kasnije vratila zapravo parku i svi ga mogu doći pozdraviti. On je, evo, zavisi od raspoloženja, nekad jako dobro, nekad... je vrlo srdačan, da. Da, ponekad je vrlo srdačan. I voli porazgovarati. Ono što bih zaista željela naglasiti, a što je vrlo važno za našu prepoznatljivost kulturne baštine svugdje u svijetu, jer zaista na svjetskoj razini, je to što su svi državnici, svi poznati glumci, svi oni koje možemo vidjeti na fotografijama, koji su dolazili Titu u posjet na Brijune, obavezno hodočastili po svim našim lokalitetima, mnogim poznatim lokalitetima kulturne baštine i od stalnog postava Arheološkog muzeja Istre preko amfiteatra i ostalih lokaliteta i to pod obavezno. Bio je zaljubljenik u kulturnu zaista, i bio je zaista jedan od velikih promotora naše kulturne baštine u svijetu. Brojni kulturni i prirodni fenomeni Brijuna, nažalost, ostali su nespomenuti ili nedovoljno ispričani u ovom našem prilogu. Od tisućljetne masline, etnografske zbirke, brojnih spomenika i skulptura u prostoru, pa do fascinantne povijesti otočja druge polovice 20. stoljeća, u vrijeme Josipa Broza Tita. U tom periodu, kada je ovdje bila jedna od njegovih rezidencija, od 1949. do 1979. godine. Ovamo su u posjet dolazili brojni utjecajni ljudi svijeta. Od velikih lidera, svjetskih sila, do brojnih umjetnika i kulturnih ličnosti. U to se vrijeme na ovom otoku pisao dio svjetske povijesti. 1983. godine Brijuni su proglašeni nacionalnim parkom. Od tada svi možemo uživati u njegovim ljepotama. Dođite na Brijune!